Evo danas mog starog prijatelja sa svojim vjernim pratiocem i drugom. Hoćeš mi reći dobar dan, kako si danas? Kako, radit ću. Jesi dobar danas? Jesam. A daj mi reći, jesi malo izašao u šetnju sa cukom? Je. U šetnju sa cukom. Pa gdje ste šetali, reci mi Saša? Svugdje. Do Montalajzer. A do Montalajzer ste išli? Je. Pa daj mi reći, a gdje su ti ona dva kjera što si imao, ona mala? Imam sad ovoga, sam kupio novoga. A kako se ovaj zove? Bobi. Bobi? Ajde, Saša, hoćeš nam pozdraviti svu raju našu gore na stranci? Je, pozdravit ću. Pozdravi sviju. I eto, evo ja ćemo i ti tako da nastavimo sad malo da pričamo, jel tako? Da pričamo. Danas je kakav dan u Frankstonu? Dobar dan. Dobar dan, kao i uvijek dobar dan. Dobro moje Sale, znači ti danas Bobija našeg izveo. Svaki ga dan vodim tamo. A svaki dan voziš suk tamo? Tamo, svaki dan. Svaki dan. Dobro Sale, znači pozdravljaš svu našu raju gore. I čujemo se do idućeg javljanja. Čao. Čao.